20. po redu Mixerov Memorial utrke za bodovane za prvenstvo Hrvatske u klasama oldtimeri, supermoto i skuteri vozili su se u Novoj Rači, dakle po 20. put u 19 godina. Vrijedne ruke naših vatrogasaca i sve moguće djece do 16-17 godina uspjele su našu stazu u subotu pripremiti na najvišem mogućem nivou. DVD Nova Rača, OPG Starčević sa svojim strojevima su pridonijeli maksimalnoj sigurnosti naše staze. U goste su nam došli i Mađari, njih 50-ak na svojim motociklima. Kao i svake godine dolaze podržati našu utrku, pa smo im dopustili jedan probni krug da se upoznaju sa našom stazom. Ko zna, do godine će možda neko i od njih voziti našu utrku. Predivni kadrovi Nove Rače iz zraka uz fenomenalnu muziku Marija Rucnera i Dujmića su se fenomenalno uklopili u ovu atmosferu. Start klase u kojoj vozi startni broj 91, naš Ivica Bišćan, predsjednik kluba, bio je suvereno prvi u svojoj klasi. Jedan od najljepših motocikala i najbrži vozač na ovoj stazi, Salopek iz Karlovca, Borko Karlo, i klasa mogli bi ju nazvati Superbike, ali ona 10-ka, 8, 9, 10, najžešći dečki su se pokazali u Novoj Rači u najboljem mogućem svjetlu. Utrka je vožena po različitom vremenu, malo po kiši, malo po suhom, ali sve završilo fenomenalno bez nekih većih padova i lomova. Ekipa iz motokluba Požega Promet nam je uvelike pomogla pri organizaciji, jer su njihovi zavojni sudci uz naše iz Nove Rače bili glavni. Imali smo i prikoličare koji su imali svoje atraktivne vožnje, zahvaljujući njima iz Slovenije. Ovdje smo imali klasu 2 i 3, bilo je tu gužve, ali je sve prošlo jako, jako dobro i zanimljivo. Prepuni boks, kao i uvijek u Novoj Rači, vozači stvarno sa guštom dolaze ovdje kod nas i rade jedan nevjerojatni štimung. ...750 metara, desni krug, nešto jedinstveno u hrvatskom prvenstvu, kratka staza, trke oko crkve u kontrasmjeru. I evo, na stazu su nam došli i vozači klase Dirty Bike, klase koju smo Marijan Krmpotić i ja osmislili prije 10 godina. 16 vozača je bilo na startu, 15 vozača i ova predivna vozačica Ena Tudić iz Bjelovara. Jedan predivan pad Nikole Španića, on se uspio dignuti i završiti još na 6. ili 7. mjestu do kraja. I ciljem uzdignutih ruku prolazi naša Ena Tudić.
naši vrijedni dečki bez kojih ne bi bilo ovih utrka, na njih sam posebno ponosan. Marijan Krmpotić, Mika Šnjarić i Marko Rajković, 3M, tri vozača koja su bila na našoj prvoj utrci, nažalost više ih nema sa nama, ali svaki put prije starta pogledam u nebo i znam da negdje odozgora oni nas gledaju i da su ponosni na nas.